drago mi što mogu biti dio inicijative, s obzirom da vjerujem da alumni zapravo pospješuju fakultetu ulogu u društvu. Mislim da fakultet ima višestruku ulogu, naravno prije svega to je obrazovanje mladih profesionalaca koji ne samo da mogu kvalitetno obavljati posao, nego će obavljati neke buduće poslove, ali isto tako fakultet je istraživačka i znanstvena institucija, na njemu se događaju nove spoznaje, novi projekti za koje se tako bitno da na kraju i dođu do gospodarstva. Alumni su bivši studenti i to su ljudi koji zapravo najviše mogu povezati rezultate rada fakulteta sa benefitima u društvu. Stručnjaci koji su završili fakultet elektrotehnike i računarstva danas rade u različitim kompanijama u Hrvatskoj ili inozemstvu, neki su također ostali u sustavu znanosti. Velika je vrijednost toga da ih povežemo, da ostanemo u kontaktu i na način kroz različita okupljanja, kroz različite inicijative, jer se tako može dijeliti znanje, možemo se međusobno podržati, možemo otvarati nove suradnje, ali isto tako i pratiti zbivanja na fakultetu kako bismo bili spremni za potencijalne suradnje recimo s fakultetom.